Iako čokolada ni danas nije jeftina, daleko je to od luksuza u 17. i 18. stoljeću, kada su joj pristup imali samo plemstvo i aristokracija. Čokolada je tada bila samo za odabrane, a posluživala se i ispijala iz vrhunskog posuđa vrtoglavih iznosa. Kolekciju takvih raskošnih šalica ima i jedan od najpoznatijih kolekcionara na ovim prostorima, Veljko Marton. Među njima je i šalica koju je koristila poznata Madame de Pompadour. Slatke minute naše Mateje Slogar. Ono što je danas kava nekoć je bila čokolada. Ritual ispijanja čokolade na dvorovima bio je raširen, a uz nju se odvijao društveni život europskih dvorova. Uz naravno raskošno posuđe u kojem je bila servirana. Izračunali smo da je čokolada postojala kao napitak negdje 97% svog povijesnog tijeka. Dakle, mi čokoladu danas kako ju poznajemo u toj pločici, kakvu moramo odgrist komadić čokolade, a čokolada je jako dugo vremena postojala kao napitak i bila je zapravo ono što je danas nama kava. Na ovoj slici, koja je replicirana prema originalu iz muzeja Louvre, najbolje se može vidjeti kako je to izgledalo u 17. i 18. stoljeću. Odmah se vidi jer postoji osoba koja je servirala tu čokoladu, dame iz očito vrlo bogatog, visokog društva koje su je ispijale, i ta slika pokazuje baš kako je ta čokolada se ispijala u budoarima 18. stoljeća u Parizu i u Francuskoj generalno. To je recimo vrijeme rokokoa, kada se čokolada ispijala uglavnom iz šalica koje su bile malo duže i imale su uvijek jedan mali, ili od porculana ili od srebra, ko neku ogradicu, da se izbjegne da se šalica ne bi prolila, jer čokolada je bila naravno vruća. Upravo gospodin Veljko ima kolekciju predmeta vezanih uz kulturu ispijanja čokolade u Europi u 17. i 18. stoljeću. Riječ je o raskošnim šalicama s tanjurićima koje su se izrađivale u posebnim manufakturama. Ono što je naravno kroz nekakvi umjetnički, ali i historijski dio vrlo bitno, to je ova prva šalica, koja je pripadala jednoj od najčuvenijih francuskinja uopće svih vremena, a to je Madame de Pompadour. Znači, ona je šalicu naručila, imamo arhive u Parizu, točno kada je ta šalica bila njoj isporučena. Ova šalica, kao i ostale, bila je nevjerojatno skupa, pa smo kolekcionara pitali koja bi bila okvirna cijena. 10.000 eura kad bi došla na tržište, ali neće doći na tržište. I čokolada i šećer, kada su došli na tržište, bili su izuzetno skupi, a šećer se čuvao i pod ključem, što se može vidjeti na primjeru ovih šećernica. Zanimljivostima nema kraja, pa valja spomenuti kako su za čokoladu postojali neobični recepti, a uključivali su sastojke i arome koje danas povezujemo s parfemima. Možda najzanimljiviji recept je velikog gospodina Medicija, vojvode Toskane. On je zapravo imao recept sa jasminom. Dakle, miješali su se sjemenke kakaoca mjesecima čak sa cvjetom jasmina da bi preuzele tu aromu, te miris. Išao je naravno i šećer unutra i vanilija, ali je išao i ambergris. Dakle, ambergris je nešto što danas pronalazimo u parfemima. Dakle, to je sastojak koji ima nekakav specifičan miris. Baš kao što i kod kuće imate posuđe koje se čuva za posebne prilike, takav je slučaj bio i s ovim šalicama, koje se nisu upotrebljavale svaki dan, već su pokazivale bogatstvo vlasnika. Svu njihovu raskoš možete pogledati na izložbi Čokolada, tajna baroknog budoara u Muzeju čokolade.